to što se događalo u HEP-u, a to mogu slobodno nazvati kriminalom, koliko god direktor te tvrtke se pokušao oprati, svoju suodgovornost ne može maknuti. Jer ovo što se dogodilo nije normalno. Znači, jednostavno nije normalno. Ali dobro je da su izašli ti mailovi u javnost, jer sad znamo da svi putovi, što je potvrđeno, vode do Andreja Plenkovića. A to što on ne zna, to što on ima lakunarnu amneziju svaki put kad se događa neki problem sa ljudima koje on bira i on postavlja, a on je postavio Barbarića, isto kao što je postavio ministre koji su mu pozavršavali po pritvorima, kao što je postavljao i članovi užeg kabineta koji imaju problem sa korupcijom, to samo pokazuje, ja sam pravilan uzorak. On ne može pronaći drugčije ljude nego one koji na kraju završe u korupciji, i klijentelizmu i kriminalu. To vam je sve. Vama je glavni odgovor ovdje premijer, bar što se tiče političke. Tko postavlja ljude? Premijer. Premijer postavlja ljude. Tko je odgovoran? Pa nisam odgovoran ja, nije odgovoran neko na cesti. Odgovoran je onaj tko postavlja ljude koji kradu. Je li HEP postupio kako treba? Nije. Jer se ovo može okarakterizirati kriminalom? Može. Tko je postavio čovjeka koji je dopustio da se, ili koji je proveo kriminal? Andrej Plenković, ko je odgovoran? Baba Mara na pjacu ili Andrej Plenković? Andrej Plenković je postavio čovjeka. A ostalom bio je svemu obaviješten što vidite iz mailova. Mislim da je tu kraj priče. Zato po meni USKOK ne treba biti samo u HEP-u, nego mora malo svrati preko puta Markova trga u Banske dvore. Tamo također treba potražiti popriličan broj odgovora na sva pitanja.